Lijep pozdrav svima. Danas je tu sa mnom Petar. Bog! I nas dvojica pokazat ću vam Scotty Go dođe. Riječ je o platformi za učenje programiranja. Namijenjena je mlađim uzrastima. Inače se plaća, ali ovih dana dok smo svi u izolaciji, autori su odlučili ustupiti na besplatno korištenje. Moći će se besplatno koristiti do kraja kolovoza. Mi smo ovdje već ušli u glavnu aplikaciju koju bi vi koristili. Odabrat ću prvu stavku u izborniku. Ovaj prvi dio vezan je za stvaranje razina, za stvaranje zadataka koje onda osoba koja je napravila te zadatke ili neko drugi može rješavati pomoću programiranja. Na početku možemo odabrati veličinu mape, uzet ću najmanju, i dostupna su razna okruženja, recimo ljeto, džungla, zima itd. Kad smo zadovoljni veličinom i okruženjem, kliknemo za dalje. Sada se učitava uređivač. Evo, učitao se uređivač. Tu sada imamo razne mogućnosti. Znači, vidimo našu mapu koju smo odabrali, vidimo glavnog lika, kliknut ću na njega, i vidimo cilj do kojega on mora doći. Znači, za sad je to jako jednostavan zadatak gdje on mora tri puta ići naprijed. Mi dalje možemo dodati razne elemente. Evo, recimo imamo šumu, mogu uzeti drveće pa dodati na neka mjesta drveće da okolina bude zanimljivija. Možemo dodati razne druge stvari koje treba pokupiti, druge likove koje će nam pomagati, tako razne stvari. Recimo tu, ako kliknemo na ovaj upitnik u gornjem lijevom kutu, imamo opise svega što možemo dodati i čemu služi. Znači imamo prepreke, predmete koje možemo skupljati, predmete koje možemo skupljati i onda iskoristiti da, recimo, ovo deblo da prijeđemo rijeku. Onda stvari koje su na vodi, na koje možemo skočiti da prijeđemo preko vode. Imamo dabra koji nam može pomoći kod prelaska preko vode. Imamo neko igralište na koje možemo završiti. Imamo svjetionik kojeg treba aktivirati. Imamo razne poluge za aktivirati, recimo ovaj, kako se ovaj zove, ovo čudo što. Kako se ovo zove, prvo što se reći? Ne znam. Dobro. Cesta neka, znači biljke koje se mogu skupljati, koje treba odnijeti na određeno mjesto. Možemo ograničiti da treba neke oblike crtati, pa onda imamo tu nekakve puteve koje možemo zadati korisniku da slijedi. I tako, znači, zastave gdje možemo završiti, imamo teleporte u koje možemo ući i onda izaći na drugome koje je iste boje. Znači, razne stvari se tu mogu dodati i cilj je tu napraviti neki zadatak koji onda mi možemo rješavati i slično. Recimo da smo mi ovdje složili, da možemo tu još dodatno, ako kliknemo na ovu kapu studentsku, možemo odrediti, znači, uspjeh. Možemo reći, ako se sa pomoću određene količine naredbi riješi taj zadatak, da dobijemo pune zvjezdice. Ako neko riješi sa više naredbi, nije uspio riješiti kako se priželjkuje, pa će biti manje zvjezdica. Možemo naredbe ograničiti, količinu, koliko je kojih dostupno. Tako, i onda na taj način možemo zadatak učiniti izazovni. Dodatno, mislim sam pokrio više manje. Ovaj dio još nisam pohvatio, nisam skroz pročitao upute. Tu se isto može definirati u sklopu zadataka neke stvari za odraditi. Nakon toga, kad sam odradio, mogu pokrenuti to. Kod pokretanja, znači, očekuje se da sam ja složio program. Mi imamo njihove fizičke setove, znači imamo fizičke blokove pomoću kojih ovo možemo programirati, a za potrebe ovoga oni su omogućili, dali su blokove koji se mogu isprintati. Znači, možete ih kod kuće na printeru isprintati, izrezati i onda njih koristiti za programiranje. Znači, ja ću ovdje pokazati njihove fizičke blokove i slične takve blokove možete vi isprintati. Bez njih, znači, možete samo raditi razine. Ako se isprintate blokove, onda možete i programirati.
Ja kliknem tu na pokretanje. On će prebaciti u način rada gdje se rješava. Tu možemo vidjeti informacije da bi odradili zadatak što sve trebamo napraviti. I tako, sada ako kliknem na ovaj fotoaparat, ulazim u način gdje mogu skenirati blokove. Evo ovdje vidite moje blokove, on ih je prepoznao. Kad stisnem opet ovdje, on će izvršiti te blokove. Evo, znači tri puta je trebalo ići naprijed, to je lik napravio, došao je, budući nisam odredio koliko čega treba, dobio sam sve tri zvjezdice. Tu se sad mogu vratiti nazad. Ako će ovo koristiti učenici ili članovi udruge, bit će im sigurno jako zanimljivo dijeliti to. Kad kliknemo na ovu drugu ikonu pokretanja, znači dobijemo znači prikaz te razine i dobijemo QR kod koji se može skenirati pomoću drugog uređaja i na taj način prenijeti na taj drugi uređaj. Isto tako možemo to spremiti. Pa nam se spremi u galeriju uređaja i onda možemo tu sliku, slika je istovjetna ovome, sastoji se od prikaza razine i QR koda, možemo je poslati nekome, pa i onda on kod sebe uslika i otvori tu razinu. To je zgodno sad ovih dana, kad se ne viđamo. Možemo znači tu razinu koju smo napravili spremiti na svoj uređaj. Evo, ne znam kako ćemo je Petra nazvati. Ne znam, nazvat ćemo je ne znam. I spremimo ju na usklop ove aplikacije na naš uređaj. Tu sad izađem. Ovdje pa imamo ja, za brisanje pojedinih dijelova. Pa to je za frekvencije. Sam se opusti. Ok, tu sam više manje pokazao. Izaću sada iz uređivača. Tu druga stavka izbornika je da skeniramo kod neke razine koju je neko drugi napravio, poslao nam ili smo mi sami napravili pa spremili, ali nismo sačuvali u sklopu aplikacije. Treća stavka prikazuje razine koje smo mi napravili. Tu imamo mogućnost sortiranja, gledanja. Možemo vidjeti isto ko je napravio samu aplikaciju. Ovaj gumb služi da se ti podaci sinkroniziraju sa serverom. Znači da ih spremimo na server autora aplikacije. Sad ću pokazati taj dio. Završavam s ovom aplikacijom, prebacujem se na server. Znači ovaj Scotty Go Dojo ima i online platformu. Na toj platformi administratori mogu uređivati ko koristi, ko može pristupati toj platformi, odnosno ko koristi aplikaciju koju smo vidjeli. Tako tu imamo recimo definirane korisnike. Trenutno ja kod sebe kao administrator imam dva korisnika. Moj glavni koji sam koristio plus plus. Ima ovaj demo korisnik kojeg sam napravio tu da mogu prikazati. I recimo za mog glavnog vidi se kada sam zadnji put sinkroniziran. 26.3. Ako kliknem na ove tri točke mogu vidjeti pregled toga korisnika. Mogu ga ukloniti, mogu mu promijeniti ime. Uzet ću pregled. I sada ja na tome serveru mogu vidjeti razine koje sam ja sinkronizirao sa serverom i tu ih mogu preuzeti. Znači ako je neko učitelj, ujedno administrator i svojim đacima je dao pristup i đaci rade nekakve razine, učitelj preko ove platforme može im pristupiti, preuzeti, podijeliti s drugim učenicima i tako. To ćemo kasnije vidjeti, može. Isto tako administrator. Znači, ovome ćete moći pristupiti na dva načina. Da se meni javite kao roditelj ili kao neko koji je zainteresiran, ja vam izravno dam pristup. Znači, tu vam napravim novog korisnika. I vi ćete vidjeti samo onu aplikaciju i nju koristiti kako hoćete. Drugi pristup je ako ste učitelj ili neki član škole, udruge ili nečeg sličnog i htjeli biste to zatvoreno koristiti sa svojim učenicima i ostalim sudionicima, onda vam ja mogu dati licencu ili ju možete izravno od autora zatražiti i onda ćete se vi prijaviti na ovoj
platforme izravno, unijeti tu licencu, imat ćete na raspolaganju 100 ili više. Znači ja sam ovdje unio jednu licencu, na raspolaganju mogu stvoriti 100 korisnika. Trenutno ih imam 2, mogu ih imati 100. Ja mislim da je to dovoljno za bilo koga, ako slučajno imate veće potrebe, možete dobiti više licenci. Znači meni se možete javiti ili autorima da dobijete izravni pristup, ili da dobijete licencu, pa onda sami si uređivate korisnike. I, znači tu sam pokazao korisnike, i, recimo možete vidjeti, znači kad napravite korisnika, dobiju se pristupni podaci koje možete poslati korisniku, znači možete skinuti kao dokument, tu je QR kod, pomoću njega se može izravno ući u aplikaciju koju sam ranije prikazao, a mogu se i unijeti ovi podaci, account ID, username i password. Password kod kreiranja možete staviti nasumični, možete neki koji vam je korisnik zaželio. I još tu možete napraviti grupe, znači korisnike možete grupirati, recimo ako škola koristi licencu, može podijeliti učenike u razrede. I onda su učenici grupirani svako u svoj razred. Dodatno za ovo sam na svoj Google Drive stavio njihove upute, znači njihove dokumente. Tu je prvi dokument, su naredbe za ispis na papir. Ove naredbe, ako nemate fizičke setove, a vjerujem da rijetko koji ima, trenutno ovdje u Hrvatskoj, onda možete ovaj dokument ispisati. Onda dobijete, vidite, tu naredbe. Znači ovdje naredba za početak i kraj programa, kretanje, okretanje desno, lijevo, kupljanje stvari, skakanje na neku višu platformu ili na nešto na vodi, postavljanje stvari na mjesto gdje treba, možete aktivirati polugu ili nešto, brojeve koliko koraka želite, koliko se puta želite okrenuti, operacije zbrajanja, oduzimanja, ponavljanje naredbe, znači nekakve petlje, prebacivanje na druge likove, da možete njih upravljati. Primjerice, dabar će biti u vodi i vi sad želite prijeći, onda pomaknete dabra da vi prijeđete preko njega. Znači, to su petlje, likovi. Onda ovdje imate provjere, znači, grananje. Ako je nešto ispred vas i slično, se nalazi iza, da možete na temelju toga postupiti. Znači, 9 stranica naredbi koje treba isprintati i izrezati. Ovo mi je odlična stvar jer, znači, ne radi se cijelo vrijeme pred računalom, nego dijete, znači, ako je napravilo razinu ili koristi neku razinu, onda uzme te papirnate naredbe, kartonske, ovisno kako ćete napraviti, i njih koristi za programiranje. Znači, ne gleda cijelo vrijeme u računalo, nego dobar dio gleda dolje. I tu se još imamo priručnik koji opisuje aplikaciju i sve to skupa, šlabakter, znači priručnik sažet na 2 stranice. Zatim glavne lekcije, znači gdje su oni već napravili određene razine i upute gdje šta kako, da uđete u sve to da pohvatate. Te dodali su lekcije za stariju djecu, ima od 9 do 12 godina i od 12 do 15 godina. Ovo će biti zanimljivo mlađoj djeci, ali vjerujem da će i nekima starijima biti zanimljivo. Ako ništa drugo, pravite razine za svoju braću i sestre. I na kraju sam ja složio neke jednostavne upute na hrvatskom, gdje se vidi, znači meni se javite na e-mail, znači šta treba napraviti kada koristite pojedini pristup, te što napraviti kad koristite pristup za edukativne institucije. Ako bude interes, ja ću slagati razine, upute i tako nekakve lekcije, i bez toga se to da brzo i lako pohvatati. I ukratko to je to. Ako bude kakvih pitanja, čujemo se. Sve ove linkove i to stavit ću dolje u opis videa. Hvala na pažnji. Petra, hoćeš pozdraviti? Bok.